Kada osjetimo strah, tugu ili očaj, ponekad ostanemo bez riječi i jedini način komunikacije s Bogom su zapravo naše suze. Bog ne okreće leđa dok plačemo. On uvijek reagira na vaše suze. U stvari, ako čitate pismo, naći ćete da on primjećuje i brine o vašim suzama. Isus ne obećava da ćemo ovdje na zemlji izbjeći bol, ali obećava da će uvijek biti s nama. Evo 3 načina kako Bog reagira na vaše suze. Bog vidi vaše suze. Da, vidi ih i čuje vaš krik. Pazi na ono što vas plaši i žalosti. Ne samo da primjećuje vaše suze, već zna zašto padaju. Zbog čega god da plačete, Bog primjećuje. Nikada neće zanemariti vašu teškoću ili zabrinutost. Utješite se znajući da i prije nego što je i jedna suza pala, Bog je znao što je u vašem srcu i umu. Brine se o onome do čega ti je stalo, jer brine o tebi. Bog čuva vaše suze. Jeste li se ikad osjećali kao da Bogu jednostavno nije stalo? Sigurno jeste. Ako ste zaglavili u pitanjima poput zašto Bog dopušta bol, ne liječi li ili naizgled ignorira moju molitvu, niste jedini. Kada je u pitanju njegov narod koji je bio zarobljen u Egiptu, Bog je rekao: vidio sam jade svoga naroda u Egiptu, nastavi Jahve, i čuo mu tužbu na tlačitelja njegove, znane su mi muke njegove. Kao što je Bog vidio i čuo njihov krik, čuje i vaš, svjestan je vaše nevolje i patnje. Svaka suza koju pustimo ima značenje za našeg Oca. On prati sve naše muke jednako pažljivo, kao da skuplja svaku suzu i stavlja je u bocu za njegovo sjećanje. Bog će obrisati vaše suze, ali dolazi dan kada suza više neće biti. I otrće im svaku suzu s očiju, te smrti više neće biti. Ni tuge, ni jauka, ni bole više neće biti, jer prijašnje uminu. Konačno doći će slavni dan kada ćete osjetiti kako Božja ruka nježno miluje vaš obraz tamo gdje su nekad tekle suze, i više ih neće biti. Tuga koju danas osjećamo neće se moći usporediti s radošću koju ćemo jednog dana uživati s našim Gospodinom. Smatram uistinu sve patnje sadašnjega vremena nisu ništa prema budućoj slavi koja se ima očitovati u nama. Dakle, ako plačete, tješite se znajući da Bog vidi vaše suze, cijeni vašu tugu i jednog će dana ukloniti svaku suzu iz vašeg života. Bog vas blagoslovio.